Jučer na programu Arena, iz nacionalnog programa Slučajni prolaznik, iz programa Popularna pulica Čudesni Spider-Man. Kino Vali, iz međunarodnog programa Europolis Zbogom kraljice i Žena iz 5. okruga. Iz programa Kratka Pula filmovi Vikend, Red Handed, Obid, Brija, Rom-com. Iz nacionalnog programa Slučajni prolaznik. Portarata, kratki amaterski filmovi pristigli na natječaj 9. Dofuraj svoj film i Novi val 2 slovenski kratki amaterski filmovi. Krenulo je od same činjenice da u svijetu postoje 3D filmovi i želje da se to realizira u našim prostorima. U Hrvatskoj je nemoguće snimiti Transformerse, a za 3 do 5 godina u cijelom svijetu će se snimati 3D. Samo smo možda malo ranije prihvatili tehnologiju u tom smislu. U Areni naprosto je činjenica da je to po meni trenutačno najbolja projekcija koju sam vidio u svojoj karijeri. Najveća, najbolja, tehnički savršena. Jedan takav film me dugo vremena interesira. Da smo krenuli u tom smjeru je stjecaj okolnosti. Zapravo jedan događaj da smo ja i moj prijatelj Mate Matešić razgovarali o jednom takvom filmu i onda je krenulo u tom smjeru. Takva inače ideja dosta dugo me kao autora muči. To je jedna tema koja bi trebala potaći na razmišljanje ljude, više ili nego na spontanu nekakvu reakciju i zabavu. Ne? Mislim da je to film koji potiče. Prvi put sam se vidio u 3D tehnologiji i mislim da u svakom slučaju smo pioniri ovoga. Možda će filmovi u narednom periodu baš ovako nastajati uglavnom, ali eto, mi ćemo, bar će neki se insert prikazati, mi smo već dio povijesti i reći ovo je prvi hrvatski 3D film. Puno sam emocija i to pozitivnih emocija. Mi smo autori filma, čini mi se do sad koliko smo uspjeli izmijeniti svoje dojmove zadovoljni jer smo, čini nam se, uspjeli napraviti film kakav smo maštali napraviti. Na ovogodišnji 9. natječaj za najbolji kratki amaterski film Dofuraj svoj film pristiglo je 36 radova u trajanju do 1 minute. Svi oni ulaze u konkurenciju za najbolji film, o čemu odlučuju publika i žiri u sastavu Zoran Stajčić, Jakov Kosanović i Matija Debeljuk. Oni su svake godine sve bolji i bolji, to smo svi primijetili od djelatnika do našeg dragog žirija. Isto tako, T-com je isto vrlo zadovoljan, pogotovo sa gledanošću na njihovom portalu gdje se naravno moglo i glasovati. Autori filmova pristiglih na natječaj su različitog uzrasta, može se reći od 7 do 77 godina starosti. Stvarno smo imali od učenika koji su sudjelovali na našoj školi Baltezaru, njihovih filmova do umirovljenika koji još uvijek ili su jednim dijelom nekad radili fotografiju ili su kroz život bili u nekakvom doticaju sa filmom, ali nisu profesionalci. Svake godine, osim brojčano, povećava se i broj filmova različitih žanrova. Ima do iznenadnih trenutaka, spontanih snimaka. Jedne godine čas stvarno bio pobjednik spontana snimka jednog noćnog incidenta. Ima dobro razrađenih priča, stvarno strukturno sve složenijih i složenijih. Imena ovogodišnjih autora najboljih filmova bit će proglašeni u Areni na svečanom zatvaranju.
Jagoda Kaloper, istaknuta glumica i likovna umjetnica, svoj je umjetnički put paralelno kreirala na oba područja. Postala je tako ključna figura nove vizualne umjetnosti u oba svijeta, filmskom i svijetu suvremene likovne umjetnosti. U sklopu izložbe predstavljene u Muzeju suvremene umjetnosti Istre, predstavljeni su njeni autoportreti nastali između 1975. godine i današnjih dana. Čak i kad su sekvence uzete iz filma, kad su kadrovi iz filma uzeti, tematika je uvijek jako bliska svim ženama. Dakle, vjerojatno i vama, i meni, i mojoj kćeri. I uvijek se radi o nekakvim stvarima koje su pogađale žene i koje su žene morale iznijeti same na neki način. Meni je žao da u hrvatskom filmu dok sam ja snimala, a ni danas zapravo, u ženskim ulogama nije dana adekvatna pažnja. I mislim da tek čeka ženski dio, glumački, režiserski i scenografski, da pokažu ono što znaju i da pokažu zapravo kako beskrajno veliki je to svijet koji žene tek moraju razotkriti. Autoportreti iz 70. godina nastali su direktnim prislanjanjem autoričina lica i tijela na fotokopirni aparat i otisnuti su na kserom papira u prirodnoj veličini. Radovi novijeg postojka ove umjetnice nastali su iz videozapisa njezinih odraza u ogledalu, snimanih tijekom posljednjih 10 godina. Izložba Jagode Kaloper može se razgledati u staroj tiskari sve do 5. kolovoza. Kao i svake godine o najboljim filmskim ostvarajima konačni sud donosi stručni žiri. Ove godine završnu riječ imaju Tomislav Kurelec, Dalibor Matanić, Ante Tomić, Vanja Černjul te Nina Violić, predsjednica žirija. Ne mislim da sve te komponente koje smo naučili da čine film, znači od scenarija do postprodukcije, moraju sve postojati fenomenalno uređene. Ja jednostavno mislim da se iz nekih jednostavnijih situacija može stvoriti dobar film. Što meni dobar film? Pa da mi je zanimljiv. Ja ne volim dosadne filmove. Meni je glavni mi kriterij da ne gledam na sate dok film traje. Iako su ukusi često različiti, članovi ovogodišnjeg žirija tu nemaju problema. U mišljenju se, kaže Nina, gotovo uopće ne razilaze. Estetski se poklapamo, barem do sada. Mislim da ovaj žiri će jednostavno i lagano odlučiti. Slažemo se. Za donošenje konačnog suda tako ne bi trebali imati problema, a tko će ove godine kući ponijeti veliku zlatnu arenu za najbolji film, saznaćemo tek posljednjeg dana festivala. Prevario bi se svatko tko bi rekao da Zdenka Kovačiček nema veze s filmom. Već je s 5 godina počela glumiti, ali i pjevati i plesati u ZKM-u. No s 13 godina skreće u pjevačke vode. Danas je prvenstveno znamo kao džez i rock hrvatsku divu glazbene scene, a svojim je prepoznatljivim glasom očarala i počastila i pulsku publiku. Sutra na programu Arena iz nacionalnog programa Halimin put i iz programa manjinske koprodukcije Praktični vodič kroz Beograd s pjevanjem i plakanjem. Kinovali iz međunarodnog programa Europolis Snjegovi i Kilimandžara i Ovo mora biti pravo mjesto. Posebna projekcija Posljednja ambulanta Kola Sofije. Portarata, izbor iz programa hrvatskih kratkih igranih filmova.